tema večerašnjeg susreta je i tebe se tiče. A što se to krije iza tog naslova? To je tema o kojem svi pričaju. Političari, sportaši, pa zašto ne bismo pričali mi? To je Ma ne, šta to radiš? Tražim si napomenu o temi večerašnjih susreta. A dobro to, ali zašto bacaš papir na pod? A daj, smiri se, ne drami, to je samo mali papirić, nije to, to neki je samo problem. Mali papirić, sve tako počne. Prvo mali papirić, pa plastična boca u more i onda na kraju cijela Solinska puna onih od mate masnih papira. Jel tako materi doma bacaš? Molim te, nemoj. Problem je ekologija, znači ljudi danas, znači ljudi... Da, ekologija. Šta je ekologija? Pa to je tema našeg večerašnjeg susreta. Trebao bi doći. Pa dobro, ko je gost predavač? Predavač je fra Mario Knezović, hercegovački Franjevac, profesor na Filozofskom fakultetu u Mostaru, župnik i novinar i još mnogo toga. Ali ukratko, on je ljudina. On će nam odgovoriti na neka jako bitna pitanja. Moram ti priznat, sasvim me zainteresirala, a on mi posluša taj susret. Ajmo. Želi nas susret o ekologiji, a zagađuje binu, okoliš, materi, doma zagađuje sve. Divni su, hvaljni su, Marija. Ovi dvoje prije mene barem imaju kosu. Kako ste, jeste dobro? Ja kad sam ulazio u dvoranu, kazao sam idem natrag kući. Nema ovdje smisla davati sitim ljudima ručak ili večeru. Nigdje smeća, sve čisto, sve uredno. Koja fora, koji problem? Kakva je ekologija, kakav okoliš, kakve su nam duše? Pozdravljam vas i evo, drago mi je da ste se ipak na želju organizatora odazvali na temu koja u sebi nije za mlade ljude atraktivna. Sada pričaš o ekologiji, ono, to je već ono kada misliš na zadnje dane života, pa gdje malo udahnuti friškog i čistog zraka. A vi često mladi odlazite baš u prostore gdje nema ni zraka, gdje je sve zapušeno, gdje je zadimljeno, gdje jednostavno kroz onu maglu svega toga i druge čak i ne vidimo, a da ne pričam da se uopće i ne čujemo. Zbilja je nevjerojatno da nakon evo godinu dana mi ovdje večeras možemo govoriti o nečemu što još i prošle godine bilo nezamislivo. Prošle godine smo se, sjetite se, borili da vi mladi studenti ne morate biti silom privedeni cijepljenju. Imamo dojam da je to tako davno bilo i imamo dojam kao da nas nitko ni na što nikada nije prisiljavao. Svi sad šute i nitko ne polaže račune. Zato je lijepo da evo možemo o nečem drugom govoriti. Moje predavanje će ići možda u potpuno jednom drugom smjeru u odnosu na to hoćemo li baciti dva papirića na pod, hoćemo li opušak od cigarete podignuti i ne znam nija hoćemo li dva drveta u šumi ispilati ili ćemo ih ostaviti za neku budućnost. Naime, zanimljive su to stvari. Ja ću više pokušati govoriti i osobno sam se iznenadio pripremajući se za ovo predavanje, a ovo je u biti bilo predavanje koje mene apsolutno puno ne zanima. Kako je to nevješto reći. Pogotovo od mene pod navodnicima komunikacijskog nekog stručnjaka, da kažem da sam se zanimao za temu koja mene uopće ne zanima. Prvo moramo znati da s time svu našu brigu završimo. Mi kao ljudi, nadasve kao kršćani, vjernici, trebamo očuvati ono što nam je Bog darovao. Bog je darovao nama planetu, Bog nam je darovao prekrasnu prirodu, krajolik, okoliš, sve je On stvorio i nama darovao. I po meni se podrazumijeva da kršćanin mora imati odgovornost za ono što je Božji dar, zato što je Božji dar. Nije to fabricirao čovjek, nego Bog je stvorio, nama darovao i kao takvo mi smo to dužni čuvati, štititi, počistiti i nigdje ne biti uzrok smeća. Ali problem je što sam ja ovih dana bio u kontaktu s jednom od najekološkijih tvornica gotovo u Europi za vrećice, bilo ove papirne, bilo eko vrećice, i doznajem šokantnu situaciju.
koja se sigurno u javnosti neće čuti. Kao što se i mnoge druge stvari neće čuti, ja sam ostao zaprepašten kakve ću vam večeras ja podatke iznijeti. O kojima se šuti. Zato što priča o ekologiji postaje svojevrsna monoteistička religija novog doba. Vidite li ovu vrećicu koja je papirna? Vi je sada već u Evropskoj uniji, u Hrvatskoj, morate uglavnom imati, dobit ćete je na policama trgovina. Jer je ona ekološki razgradiva, isplativa, ne zagađuje ništa. Ovo je drvo. Ja sam ponio baš s Kočerina ovo drvo. I kaže meni čovjek koji radi u tehnologiji pravljena papirne vrećice. Kaže meni fra Mario, tri puta više kemijskih spojeva pustimo u okolinu proizvodeći papirnu vrećicu negoli onu ekoplastičnu vrećicu. Tri puta više emisije CO2 ide u zrak proizvodnjom tobože te vrećice koja je kao, ali pitanje je kako smo došli do ove vrećice. Mi smo morali otpilati drvo u šumi, to drvo pretvoriti u papir i tako dalje, sve te kemijske procese da sad ne objašnjavam. Tako da su to problemi u ovom svijetu u koji je licemjeran. I kada ja bacim u vrećicu, jel tako, ja sam čovjek koji zagađuje okoliš. A kada ispaljuju balističke granate, ne. To je geostrateško-politička borba u svijetu. Bacamo atomske bombe, oplemenjenim uranom zagađujemo našu zemlju. Ne, to je politika, geopolitika. A ovo je što sam ja bacio vrećicu, ja sam seljak, primitivac, zagađujem okoliš. Ja te priče neću piti kao ni mnoge priče ovog lažnog svijeta koji nam kaže da će biti u budućnosti krava problem, a nije problem čovjek. Mlijeko je postalo problem, a gazirana pića nisu problem. Jeste vidjeli gdje kampanju da gazirana pića zagađuju okoliš? Nigdje. A mlijeko? Da. Krave? Da. Kamo to sve ide? Evo vidjet ćemo malo koliko ja uspijem u ovom predavanju kojeg sam na mnoge stranice stavio pa sam pokušao skratiti na ono najbitnije. Vi ste primijetili u svim našim trgovinama u posljednjih godina što se događa? Sve više ambalaže, a sve manje sadržaja. To smo svi zamijetili. Nitko o tome ne priča. Niko ne priča o suludosti da mi kupujemo vodu prirodnu u bočicama 1,25 ml. Plastična boca koja zagađuje, o tome niko ništa ne govori. Može li se barem donijeti odredba da se ne smije pakirati voda najmanje da mora biti litar? A ne male ne bočice kao da je blago cijelog svijeta u njoj. Toliko ambalaže. Nastavili li ovako smanjivati čokoladice, ubit ćete u buduće samo moći otvoriti ambalažu i pomirisati miris čokolade. Sadržaja više neće biti. Zašto? Jer svi lažu. Mi smo postali lanac laži. I mene taj svijet kao takav zanima kao čovjeka koji želi Isusove vrijednosti unijeti u naš život. Dakle, ovaj će ovome prodavati čokoladicu koja je smanjena u gramima, laže njega, onaj drugi će njemu prodavati voće i svi sve lažu. I mi smo postali laž. Zato što slušamo kneza ovoga svijeta, to je znamo Sotona. Priča o okolišu je postala brand priča. Jednostavno je moraš pričati. To je ta mantra, to je agenda. Gdje jednostavno bez provjere, bez mogućnosti propitivanja, o tome se govori, a nitko ne postavlja prava pitanja. Vidjet ćete do kojih ćemo paradoksa doći, da uopće se ova planeta ne zagrijava. Da.
nego da je bilo razdoblja u povijesti kad su bili puno veće temperature nego su danas, kao što je bilo i razdoblja ledenih faza kada je bilo strašno hladno u odnosu na danas. Dakle, prvo se ljude želi zastrašiti. Dakle, metoda straha, ovdje su i neki svećenici i vjerujem ako su ikada razgovarali s ljudima, s kojima je najteže, s ljudima koji su zastrašeni i imaju strah, njima nije moguće ponuditi rješenje. Jer strah je nešto iracionalno koje ne možeš ničim definirati, ni u kakvu koricu ga staviti. I nemoguće je s takvim ljudima. Dakle, ljude se želi prvo zastrašiti. Pazite, u tom sijanju straha, Washington Post već 2015. počinje govoriti kako prestaju cirkulacije u oceanima, da će Boston i New York biti preplavljeni i tako dalje, a onda dalje navode u časopisu Scientific American 12 bolesti koje ćemo mi dobiti od globalnog zatopljenja. To su bolesti recimo kolera, ebola, bolest spavanja, tuberkuloza, žuta groznica, premda je u Splitu uglavnom bila groznica i tako dalje. I da prvo zastrašiti ljude. Ti ćeš umrijeti. Ti ćeš umrijeti. Ljudi umiru. Sjetite se samo priča u vremenu pandemije. Ljudi umiru. Nitko danas nije umro, tako? Nitko ni jučer, nitko. Nikada nego tada. Samo tada su ljudi umirali. To je taj strah. I onda prvo vidimo Biblija što govori. Potkraj svoje službe Isus sa svojim učenicima razgovara i oni ga pitaju imaju li neki znakovi svršetka svijeta, kraja. I onda im poznati tekst iz Matejevog evanđelja kaže čut ćete za ratove i glasine o ratovima, gledajte da se ne uznimirite, jer to se mora dogoditi. Ali nije svršetak. Diće se narod protiv naroda i kraljevstvo protiv kraljevstva. Biće glad i potresa na zemlji. I sad neki su olako požurili tumačiti sa isječcima Isusove govore i govore pa da, vidite li da je potresa imamo, kao da ih nikad nije bilo. Imamo glad koja se najavljuje da ćemo mi umirati od gladi, kao da je nikad nije bilo i tako dalje. I onda se iz toga razvija jedna svijest gdje moramo paničariti. Dr. Bill McGree u svom velikom dijelu Buđenje diva upravo piše o tome, apokaliptički, o tsunamijima, o vulkanima, o potresima i pitanje je samo dana kada ćemo nestati s lica zemlje. A zapravo se moramo vratiti na postanak gdje je zemlja povjerena čovjeku, Adamu i Evi, ali se dogodio njihov grijeh gdje su oni popustili ili poslušali Sotonu i od tada možemo govoriti o knezu ovoga svijeta koji je upleo svoje prste u sve ovo što je divno Božje stvorenje, po pristanku čovjeka. I to će nas onda dovesti do toga da Pavao u poslanici Rimljanima kaže da zbog tog grijeha sva stvorenja zajedno uzdišu u porođajnim mukama i bolima. Postanak kaže, ovo nije nevažno, kasnije ćete shvatiti zašto, kaže napučite zemlju. Dakle, Bog hoće da nas ima na zemlji sve više. To je Božije. A vidite, imamo pokrete mizantropa. To su oni koji mrze čovjeka. I ako uzmemo situaciju ovo, probajte ovdje pratiti o čemu se sad u biti radi, da lakše razumijete. Kažu da je problem današnjeg našeg okoliša svijeta CO2 i da zbog njega dolazi do globalnog zatopljenja, da se otapaju ledenjaci, da se površina mora uzdiže, da sve drugo crka i propada. CO2 je problem pod njima. Glavni uzročnik stvaranja CO2 je kao čovjek. Da bismo naravno vratili sklad u porušenu prirodu, što trebamo učiniti? Ubiti čovjeka. Dakle, ovo je rat protiv čovjeka, jedan novi.
A vidite, Bog je rekao, napučite zemlju. Ti mizantropi su se najbolje očitovali u, ako ste gledali dokumentarne filmove od Davida Attenborougha iz Britanije, koji čak u svojim dokumentarnim filmovima, jako financiran od nevladinih organizacija, ljudsku vrstu naziva kugom na zemlji. Vi ste kuga na zemlji po njima. To je ta mržnja. I onda dolaze do toga da mi shvaćamo zbog čega je to tako. Zato što se želi provesti da je ovaj svijet nije stvoren od Boga, nego da je evolucija i prasak, oni su tvorci svega. Prasak i evolucija. I čak kažu ovako, u evoluciji je sreća da je čovjek došao kasno, jer po evoluciji, to je taj, recimo tako, sekularni pogled ateistički na svijet. Čovjek je, kaže, kasno došao srećom, jer dok nije čovjek bio došao, bilo je sve lijepo, čisto, nije bilo ništa zagađeno. Dakle, teorija evolucije i praska se izravno opire tome da mi biblijski i božanski gledamo sebe, sve stvoreno i svijet koji nam je Bog darovao u slici Edenskoga vrta. Noin potop koji se dogodio 4500 godina prije ovog našeg trenutka je glavni uzročnik za stvaranje ugljena i nafte. Dakle, ako hoćete tražiti tvorca ugljena i nafte, to je Noin potop. Gdje se sve potopilo i od tih ostataka fosila nastao je ugljen i nafta. Tada u tom vremenu, pazite sad ovo, a s ovim se slažu i sekularni geolozi, 15 puta je više bilo prisutnosti CO2 u zraku, kisiku, nego danas. 15 puta više. Prije 4500 godina. Dakle, mi imamo biblijsku osnovu za naše uvjerenje da je klima dizajnirana da bude općenito stabilna. Bog nam je to obećao. Pazite, kad govori nakon Noinog potopa, što Bog kaže? Dok je zemlje sjetva i žetva, hladnoća i vrućina, ljeto i zima, dan i noć neće prestati. Dakle, Bog ravna ciklusom zemlje. Danas svi ti klimatolozi ispadaju čak smiješni, jer postoji sunčev 11-godišnji ciklus i promjene njegove. I nemoguće je. Svi znanstvenici koji ozbiljno se bave klimatskim predviđanjima, nemoguće je predviđati rast temperature ili pad njezin dugoročno. Apsolutno nemoguće. To samo mogu oni koji provode propagandu, a znanstveno ne. Zanimljivi neki podaci oko temperatura. Možda ih niste čuli. U vremenu od prve godine do 400. godine, vrijeme Rimskog carstva, po mjerenjima svim koja su relevantno zabilježena, 2 stupnja je na cijelom svijetu bilo toplije nego li danas. 2 stupnja toplije nego li danas. Mi paničarimo zbog 0,8. Dalje, bilo je također razdoblje srednjovjekovnog toplog razdoblja. To se zvalo i zove se sad u znanosti srednjovjekovna klimatska anomalija između 950. i 1300. godine, kad je bilo nevjerojatno vruće vrijeme. Gotovo 4 stoljeća. Srednjovjekovna klimatska anomalija. Bilo je i suprotnih razdoblja. Nakon toga, od 1300. do 1870. bilo je razdoblje malog ledenog doba. Tim Flannery, evolucijski mamograf, je 2007. donio pretpostavke kako bi zastrašivao Australiju da kod njih više neće biti kiše. Nakon toga, to možete svugdje upratiti, zato čak ne treba ni puno truda, nikad više poplava nije bilo u Australiji, nego li od kad je izrazio ovaj Tim Flanner da neće biti kiša i da će biti velike suše u Australiji. Također je govoreno kako će nestati polarnih medvjeda.
relevantno istraživanje pokazalo ne sada samo da nisu polarni medvjedi izumrli, nego ih je najvjerojatnije više od 2005. nego prije toga. Također su govorili kako su ni požari, sjećate se požara u Australiji 2019. da je to nezabilježeno u povijesti čovječanstva. Pazite, u Australiji 1939. do 1940. bio takav požar da je izgorilo 117 milijuna hektara zemlje, a sad izgorilo pod navodnicima samo 5 milijuna. Ali su svi mediji predstavili, nikad takve katastrofe, to je zato što čovjeka treba uništiti jer proizvodi CO2 i došlo je do toga. I mogu vam 3 dana nabrajati te propagandističke laži. Znanost svaka mora postaviti hipotezu, a onda mora eksperimentalno to dokazati. Na temperaturima je to nemoguće. Jer ne možemo izravno dovoditi u vezu CO2 s promjenom klime, zato što je bilo razdoblja kad uopće nije bilo CO2 u ovom obliku na Zemlji, a temperature su bile više. Znači, već hipoteza pada ako ćemo znanstveno, eksperimentalno, empirijski promatrati stvari. Što je onda na stvari? Na stvari je paradigma. Vladajuća paradigma trenutno u svijetu je sljedeće. Paradigma znači interpretiranje podataka i pretpostavkom da je to istina. Dakle, to je paradigma. Mi kad smo imali ono, sjećate se onih izvještaja u vremenu korone, nisi mogao uopće propitivati jer ti si bio šarlatan, nego se paradigma pričala, bez provjere se vjerovalo da je to to. Ne znači da je bila laž, ali trebamo dokazati da je istina. To je paradigma. I sad je ta paradigma svijeta gdje mi više gotovo ne možemo ni propitivati jer nećemo ući ni u kakav sustav donacija. Evo, pokrenite bilo kakav program u kojem nećete barem u naznakama staviti da ćete vi tu brinuti se o zelenaštvu, da ćete vi tu kao nekakav okoliš, Greenpeace, zatopljenje, staklenički plinovi. To moraš spomenuti ako želiš do novaca od moćnika. Bez toga možeš biti čist kao suza, ali neće kanuti donacija u eurima. To je ta paradigma. Bill Jones, doktor jedan znanosti, on je istaknuti klimatski establishment, je priznao, kad su ga priveli, da je u vremenu i razdoblju stope globalnog zagrijavanja 4 puta je to mjereno, 1860. do 1880. 1910. 1940. i zadnja do 98. da su oni namjerno ispuštali ispravne podatke. Znači, bila laž. Onda se pojavio takozvani konsenzus, to vam je najgore, kaže, mi smo postignuli konsenzus. I onda je bilo govora da je 97% tih znanstvenika ustvrdilo da CO2 prouzrokuje klimatsku katastrofu i da je to sudbonosno pitanje opstanka čovečanstva. I onda srećom, jedna aktivistička ekipa iz Amerike, Spectacle Science, je utvrdila, pazite, dala si truda, to je ono što mi ne činimo, mi smo lijeni, ja to znam za nas Hrvate reći, nikog nije lakše obmanuti ko Hrvata, zato što je lijen i zato što nas je naučilo u mentalitetu ne provjeravaj, ne propituj, pa tko si ti da pitaš, pa rekli su, znanost. I oni se aktiviraju, pazite, ovi su iz ovog konsenzusa objavili 12 kao tisuća znanstvenih radova koji neupitno kažu da je čovjek uzročnik zagađenja. Oni idu u ekspertizu tih znanstvenih radova i samo su 64 rada od njih 12.000 govorili da je CO2 i čovjek u biti uzročnik. Eto koja laž. A da ne govorim da je 31.000 znanstvenika američkih potpisalo da su to sve nove propagandističke laži. Pitanje, dakle, klimatskih promjena je svjetonazorsko pitanje. Vjerujem da ste to do sad već naučili. To nam govori čovjek Martin
Ils, voditelj australijskog kršćanskog lobija, koji inače bio sudionik svih tih njihovih priča, pa je izišao. I on kaže, moramo promatrati iz kakvih krugova dolazi priča o agendi zatopljenje, staklenički plinovi, Greenpeace i Greta, mala djevojčica, je li tako? Pojavila se jedna genijalka koje primaju državnici na razini najvišoj. Pa to je već sramota. A mi imamo bolesno dijete u Splitu koje neće primiti ni u bolnicu. A kamoli da je prima ministar vanjskih poslova ili premijer ili predsjednik sabora. A dolazi neka Greta i svi je primaju i njoj se klanjaju. Ona je proizvod, prototip. Ići preko nježnosti dječije vršiti manipulaciju. Jer nitko neće reći, ono, pa dijete želi disati čisti zrak. Pa da je pošalješ pomusti kravu, rekla bi da to smrdi. Tako da taj Martin kaže, to je humanistički i neomarksistički pristup sa mentalitetom Babilonaca. I to je, kaže, filozofsko i političko pitanje, a najmanje pitanje, nažalost, kaže, zaštite okoliša. Dakle, opet vama naglašavam, svatko od nas, ja, vi, mi, trebamo sačuvati okoliš, ne bacati smeće, očistiti ga, zaštiti rijeke, vode, izvore. Samo vam govorim ovu drugu priču koju ćete možda rijeđe imati prigode čuti. Vidite zašto je to onda političko-filozofsko pitanje. Njemac koji je u međuvladinu panelu za klimatske promjene, Otmar Edenhofer, kaže otvoreno. Mi moramo poraziti heteronormativnost. Heteronormativnost, dakle muško-žensko. Mi moramo, kaže, patrijarhat uništiti. Odatle vjerojatno ovi negativni pristupi feminizma. Klasnu hijerarhiju i tako dalje. Sve autoritete. Dakle, više to pitanje političko, ideološko, a ne pitanje je li nama čist zrak. Ako ne shvaćate to, a vjerujem da shvaćate, zašto ne postoje prosvjedi pred veleposlanstvima Kine? A stalno je jadna Australija pred prismotrom. Pazite, Australija emitira CO2 emisije 1,2% na svjetskoj razini, a Kina sad blizu već od 17 pa do 18%. Kina proizvodi iz ugljena 1000 gigavata električne energije, dok Australija samo 36 gigavata. I nije problem Kina, problem je Australija, koja je apsolutno uzeta kao poligon za obračun sa ovim modelom čovjeka. Također nemamo priču o nuklearnoj energiji. Vi ovdje vjerojatno neki ste puno bolji poznavatelji svih ovih stvari, pa možete me provjeravati. Nuklearna energija je najčišća energija. Bože, sačuvaj što ovaj priča. Da. Ekološki najčišća energija je nuklearna energija. 10% trenutno svjetskog stanovništva ima, 10% je udjela nuklearne energije. Francuska zbog toga ima među najčišćim zrakovima zrak, zato što je u Francuskoj uglavnom nuklearna energija. A u svijetu trenutno 440 reaktora nuklearnih radi, kao što je naša u Krškom i Slovenska. Plodovi, kaže Isus, vi ćete ih po plodovima prepoznati. Ovdje vidim da ima i neki zreliji. 1970. godina osvanule su novine u Americi, Washington Post, New York Times. Izumiremo. Dolazi hladno razdoblje. Ljudi su pokupovali deke, nema grijalica. Sve se pokupovalo u strahu, u Americi dolazi zahladnjenje. Dakle, ja sam rođen 73. U tom razdoblju kad sam se ja rodio, mi smo se trebali svi smrznuti, jer je bila priča, gotovo je, svijet će se smrznuti, dolazi globalno zahladnjenje. A danas nam govore globalno za zatopljenje. Očito nekima dimi u glavi. 1989. godine, pazite ovo, UN-ov stručni tim je ovako ustvrdio na svojoj konferenciji.
Cijele nacije, pazite, cijele nacije će biti izbrisane do 2000. godine. Znači 11 godina dali su rok, prošla je 2000. godina, nisam baš svjestan da jedna nacija nestala. David Evans, on je bio glavni savjetnik u Greenhouse officeu. Kad je doznao istinu, prešao je iz varmista, to su ovi toplinjaši, u skeptike koji propituju. To je znanost. Znanost propituje, sumnja, traži dokaze, ne umara se, iznova hoće, nema točke gotovo. I on prelazi u varmiste. A James Hansen, nije to onaj rukometaš Hansen koji nam je puno golova dao i muka, on je otac globalnog zatopljenja. Njega je čak pobila NASA. On je iznosio neke podatke i modele o vrućini koja će doći zbog CO2, međutim NASA-ini su ga stručnjaci potpuno demantirali i on se jako izblamirao. Koji su ostali faktori u uzroku promjena klime na Zemlji? Najčešće ćete čuti kako se led topi na Antarktiku, ali to je počelo već davno. Ima 800 godina se već to pomalo promatra, a od 1900. dakle prije 122 godine, su zamijetili da pomalo to dolazi do toga. Ali pitanje je, je li to loše? To je uvijek pitanje. Je li to loše ili je to dobro? Dalje, ako je glavni pokretač klime sunce, tu se svi slažu i lijevi i desni i bibličari i ovi čak praskovci, sunce je glavni pokretač. A ne možemo nikada, znanost kaže, predvidjeti sunčeve te mjene u 11 godina, znači ne možemo ni predvidjeti klimu. I onda šta smo došli? Manipulacijom podataka, a poslanca Solunjanima kaže, sve provjeravajte, što je dobro zadržite. Dobro je zadržati zdrav okoliš, dobro je da nikada ne zagadiš ništa, dobro je da čuvaš zelenilo i sve prirodu. Ali vidite što se dogodilo. Ako se pitate zbog čega je došlo čak zbog podataka da nam je topli planet, 4 osnovne stvari će nam biti jasne da je u priči zapravo jedna laž i opet propaganda i agenda. Prvo sljedeće. Korištenje elektroničnih senzora za temperaturu. Vidiš, ja se tek ovih dana kad sam ovo izučavao više, a spreman sam već 2 mjeseca za ovo predavanje, isprintao sam preko 60-70 stranica, ovo je samo skraćenica. Znate li kad je ono živa izbačena, kad živa zagađuje, pa nemamo više u prodaji živinih onih, je li tako? To je bila priprema za ovo. Dakle, atomska bomba ne zagađuje, a trun malo živice u onom vašem toplomjeru to zagađuje. Tako da je promjena i tog uređaja na elektronični senzor, on kasni uvijek u dojavi podataka. Uvijek kasni. Također, korištenje malih plastičnih temperaturnih zaslona. Mi smo imali one prave Stevensonove uređaje gdje imaš kućicu drvenu, rešetke, točno se zna gdje se mjeri temperatura, to je sa više ne. I treća, što je najluđa stvar koju mi ne kužimo, mjeri se usred gradova gdje je naravno toplije, gdje je beton, gdje su zgrade, gdje nema cirkulacije zraka. Po sebi je toplije u Splitu nego li ne znam ni ja na Mosoru. Pa tu nam ne treba barem pamet, nemojte nas uzdrav mozak da to zaključimo. Tako da moramo vidjeti da je puno toga što se kosi toj laži. Također laž jedna, jer ljudi pamte i pišu. Kad su govorili o tom zatopljenju, jedan je znanstvenik iznio podatak kako je u Australiji u mjestu Burk 3. siječnja 1909. godine temperatura bila 125 Faradaja ili 51,7 Celzijusovih stupnjeva. Onda su se znanstvenici rekli, ma to je greška izmjerena. Javio se drugi u ista 2 obližnja mjesta, Breveringu i još jednom Whitecliftu, izmjereno također 51,1, a u drugom je 50,6. Dakle, prije 110 godina bilo toplije u Australiji nego što je danas. Što se tiče razine mora, tu vas plaše da ćete se vi ovdje u Splitu potopiti, zato prema tome najvažnije bolje praviti sad kuću na Mosoru. Jer po njihovome vi ćete za 20 godina imati kuću na plaži.
Fino gore na mostu, na vrt brda. I ono, znaš. I već možete staviti to glas. Prodajem kuću na plaži. Oni ti kažu, pa kako je plaža, gdje je more? Doći će more, kažu znanstvenici. Da malo karikiramo, jer moramo kad oni nas karikiraju. Vidite sad sljedeće. Kad je bio Noin potop, razina mora je bila 68 metara ili 220 stopa veća nego što je danas. Tada nije bilo još ni Grenlanda, ni arktičkog leda. Kasnije je nastao. I sad ovdje da vam ne govorim kako se treba mjeriti razina mora. Imamo izostatički, to je pitanje koliko se zapravo tlo pomiče. I eustatički, to je mijenjanje globalne razine mora. Sad ako ja ovdje imam vodu, ja mogu utopiti svoju fasciklu, vodu reći da voda raste gore više. Ali ne, ja mogu reći da se snizuje i fascikla. O tome se ne govori, samo se gleda koliko voda raste. Također ćemo sada reći neke stvari koje su nama važne katolicima. Pa ću onda prevoditi kraju, pa će biti posle pitanja. Papa Franjo je, Laudato si, to ste čuli, govorio i o tome. Ali koje su mantre koje nas kršćanima žele nametnuti priču da bi mi trebali biti dio tog jednog aktivističko-propagandnog programa pod agendom globalno zatopljenje, to znači uništenje planeta Zemlje. Prvo kaže briga za siromašne. Argumenti jasni. Siromaštvo se u svijetu od 1990. do 2015. godine smanjilo sa 36% na 10%. A znate zašto? Zato što su ljudi koji su stvorili na neki način platforme bogatstva, podigli privredu i drugim zemljama. Ta priča i agenda, vraćamo se na ono kad su žene pomazali Isusa pomasti. Pa su rekle, a tom pomasti se moglo pomosti sirotinji. To je ta ironija bila, to je cinizam. To je to ono koji danas kažu, eno gradi u Splitu nad biskupija ovu dvoranu, a moglo se dva vrtića napraviti. Onda kad napraviš vrtiće, onda promoviraju pobačaj. Dakle, laž je da je to briga za siromašne. Jer očito je siromaštvo u svijetu palo zato što je svjetska privreda napredovala. Kad ima susjed, postoji šansa da ćeš i ti imat. Ako susjed nema, a niko drugi na svijetu ne postoji, ti ne meš ništa prizalogajit. Dalje, dobrobit djece. E to je taj udar, zato je ta Greta mala. To je model, to je oltar i svetica te religije, monoteizma, ekologije. Koja ne ide u školu, ne znam koje sate, pravda. Dakle, slušajte, dobrobit, kaže, djece, a mi smo djecu već zastrašili o njihovoj budućnosti, kako će izumrijeti, kako će tata i mama se udušiti jer nema zraka. Oni to osjećaju. Briga za okoliš. E sad dolazimo do toga. Znate svi da CO2 je glavna hrana za biljke. Zbog CO2 pustinje se pretvaraju u zelene oaze. Kogod želi neka me dođe demantirati, bit ću sretan. I oni koji će nas možda slušati putem medija, volio bih. Barem je to jasno. Evo, i još ćemo zaključiti s ovim da moramo znati da je smisao svega depopulacija svijeta. Pristup radikalnih stranaka za spašavanje zemlje je depopulacija. Dakle, smaknuće ljudi. Oni se zato zalažu za politike ubijanja ljudi. Pobačaj, potom čedomorstvo, eutanazija, free and easy drugs, transrodnost i druge politike. Sve će to stvoriti bijedu, ubijati ljude i smanjiti rast broja ljudi, jer su oni glavni zločinci, kao što je onaj David u svojim filmovima govorio, i onda kad oni nestanu, sve će biti bolje. Da je to tako, svjedoči Michael Stellenberger, koji je ovu propagandu zajedno sa američkim predsjednikom Obamom osmišljavao, a kasnije iz njegovog tima izišao i rekao svu istinu. Papa Franjo nas poziva zato da doživimo ekološko obraćenje. Govori jasno i o grijehu, koji je uzrok svakog zla. Govori o tome da moramo učiti se skromnosti.
Govori da mora nam biti primjer Sveti Franjo. Govori nam da se sjetimo da smo mi zemljani ljudi i govori nam da je ovaj svijet u krizi zato što je tri dimenzije izgubio odnos s Bogom, s bližnjima i sa zemljom, majkom zemljom koju nam je Bog darovao. A zanimljivo je da je stalno vijeće HBK 2003. godine još upozorilo da se kontaminiramo pesticidima i da Hrvatska možda ima prigodu za zdravu hranu i da trebamo sačuvati pitku vodu. Hvala vam, a sada nastavlja Joni. Evo, dragi mladi, stigli smo do drugog dijela našeg susreta u kojem ćemo malo porazgovarati s našim gostom predavačem, postaviti mu pokoje pitanje, a ako i vi imate pitanje za našeg predavača, naše hostese kruže po dvorani, pa slobodno napišite. Evo, fra Mario, dobro vam večer, hvala vam što ste večeras s nama. Nećemo puno duljiti, pa ćemo odmah krenuti sa pitanjima. U svojem predavanju ste rekli da smo dužni čuvati i štititi zemlju i prirodu od smeća. Zašto onda smeće ipak postoji i u zadnje vrijeme se povećava velikom mjerom? Pa povećava se smeće zato što smo mi u sebi više kao ljudi smeće. Ne smijemo zaboraviti da Isus, kad su govorili ono jedu neopranih ruku, kazao ne ulazi grijeh na usta, nego izlazi iz usta. Ja mislim da je stanje mentaliteta ovog svijeta prije svega ušlo u jedan mentalni sklop licemjerja. Evo, možemo svakoga upitati zdravorazumski. Sad možemo danas uopće aktivistima za očuvanje okoliša išta vjerovati ako oni ne očuvaju dijete u majčinoj utrobi. Dakle, velika većina aktivista za nekakvu borbu za očuvanje planeta za sve nas ljude ne dopuštaju da se rode ljudi da ugledaju ljepotu tog planeta. Dakle, ljudi koji propagiraju pobačaj, čedomorstvo, a istodobno nam pričaju priču o zaštiti okoliša, ne samo da su licemjeri, nego ubojice. I mislim, zato mi imamo danas više oko sebe smeća, jer smo postali i bahati, i nezasitni, i upotrebljavamo što nam ne treba. Mene u zadnje vrijeme stalno brine ovo kako su govorili da će doći kriza energenata, glad, ovo ono. Ja mislim da uopće mi ne trebamo tako gledati na stvarnost. Nemojmo nikad u životu, dragi prijatelji, razmatrati što još treba nam, nego probajmo prebaciti logiku ono franjevački, bez čega ja mogu, što meni ne treba. Mi danas, ja vam jamčim, imamo puno više toga što nam ne treba nego li onoga što bi nam još kao trebalo. Evo, zato nagomilavamo, stječemo u sebičnosti, u strahu i onda naravno da to postaje kasnije i jedan višak koji odlazi i završava u ovim vrećicama. Evo, usput rečeno, i ove vrećice za grad Zagreb proizvodi onaj, kad budete vozili se iz Posušija prema tamo, vidjet ćete veliku tvornicu i on to prave i trude se da to bude baš bio razgradljivo, ali evo, rekao sam vam da je puno više zagađenja kad se pravi vrećica papirna nego li ova. Dobro. Dakle, danas čovjek iskorištava prirodu da bi sebi olakšao život, ali u time i zagađuje. Pa čija je onda egzistencija primarna, čovjeka ili prirode, i mora li nužno jedno isključivati drugo? Pa čovjek je stavljen u edenski vrt, dakle u raj. Bog hoće da mi živimo u raju. Mi kad kažemo edenski vrt, zamišljamo ga ono panoramski zelenilo, ljepota, raskoš, sklad. I jest tako. Bog je ostavio sklad. E sad nastaje problem kad mi želimo prekomjerno iskorištavati ono što je dar. Mi znamo kad govorimo i o talentima, i jutros je bilo to evanđelje, dakle, mne, to bi trebalo umnožavati. Dakle, dovoljno je ova planeta tako stvorena da sav taj svijet s kojim Bog ima naum, s kojim sklapa savez, da može ne samo preživjeti, nego da može ostati za buduće naraštaje. Ali nikada nije problem mali čovjek. Problem su korporacije, korporativni ljudi koji danas zapravo drže sve u svojim rukama, i ako ja sutra, rekao sam, bacim papirić, oni mene mogu optužiti da sam ja nesavjesni građanin, a to što oni su eksploatirali godinama afričke zemlje i ostavili dolje sve devastirane rudnike,
Ne, to nije problem. Zato što oni imaju novac, kapital, da obmanu sve druge, da je njihovo smeće zlato, a moj najmanji prijestupak ili bilo koga od vas, da je skandalozno. Evo, rekli ste da problem nije mali čovjek. Može li onda jedan čovjek napraviti značajniju promjenu u svijetu i onečišćivanju okoliša? Pa može, jer ono Gandhi govorio, kaže, budi promjena koju očekuješ u svijetu. Ali evo, mi ne možemo mi sada biti ljudi, mi ne možemo promijeniti. Samo Gospodin može mijenjati ljude. Dakle, mi nekad možda i katolici sebi zadamo zadatke koji nisu u našem mandatu. Mi samo možemo biti sluge beskorisne, posvjedočiti i učiniti nešto da bude drugima poticaj da i oni čine. To je najbolje. Ja mislim da je Albert Schweitzer pisao negdje kad je govorio o odgoju, kaže, tri metode odgoja postoje. Primjerom, primjerom i primjerom. Tako i kod smeća. U svom predavanju ste također istaknuli da je Božji plan da nas ima više i da se danas vodi rat protiv čovjeka. Koriste li dakle današnji aktivisti i promicatelji ekologije ekologiju kao krinku ili sredstvo za rat protiv čovjeka? Pa u mnogo čemu je to tako. To je jedna platforma na kojoj se provode drugi planovi. Jer mi bismo malo bili naivni kada bi pomisli da to u svijetu sve baš tako brižno funkcionira, kad vidimo da se nagovješćuju novi ratovi, zapodijevaju se svađe, kako bogati nemaju samilosti prema siromašnima i tako redom. Dakle, ovo je sada jedna nova platforma. Uvijek je bilo to kroz civilizacije svijeta, tih zastranjenja, gdje se ljudi okupljaju oko nekih pokreta, oko agendi, oko ideologija, svjetonazora i tako dalje. Zato i ovi koji dolaze sad na vlast po Europi, pa eto došli su u Zagrebu, došli su pod krinkom, pustite svjetonazorska pitanja, ajmo malo o smeću. Oni su samo pričali o smeću, Jakuševac ovdje u vas, kako se tu vas zove tu, govorili ste i tako dalje, to je ta priča. A prvo kad su došli na vlast, što? Zabranjuju vrtićima djeci da spominju si svete. Obojila se škola u dugine boje. Je li to promicanje ekologije? Znači, vidite, na malim našim blizim primjerima mi možemo vidjeti da je to jedna krivotvorina, jedna laž, koju ćemo se mi, da vam ja budem iskren, jako teško oduprijeti. Jer to je jedna industrija. Danas je propaganda možda najveća industrija na svijetu. I s tim se boriti nije lako, jer se nama zatvaraju prostori. Vjerojatno i sad mene više niko neće zvati u neke emisije da ja govorim o okolišu, iz razloga što sam iznio neke podatke koje se ne smiju govoriti. Kao u vremenu pandemije. Ja sam vidio popis na kojem sam ja bio u 6-7 medija koje ljude ne zvati. Nisam ja naravno bio jedini među njima, bilo ih je 70. Da bi meni glavni urednik to jednog medija, kad me objavio na naslovnici, šalje meni na WhatsApp, onaj, a evo vidiš na naslovnici, kad smo pod navodnicima raskrinkali tu jednu laž. Dobro, a evo svjedoci smo da ipak uz ekološki aktivizam postoje dvije krajnosti, dakle ta u kojoj ekologija postaje svojevrsna religija, ali opet druga krajnost u kojem se zanemaruje okoliš i priroda. Kako pronaći i postići balans između te dvije krajnosti? Pa moramo biti pošteni prema onome što nam je dato. Dakle, mi nemamo nikakve zasluge što dišemo, to je Božje davanje. Ne daj Bože da nam propisuju kad ćemo disati, eto propisivali su nam kad možemo na zrak, kad moramo pod masku, kad moramo u balkon, kad moramo u stan, kad moramo u crkvu, kad ne smijemo. Ne daj Bog da nam čovjek propisuje kad možemo disati, malo bi od vas ovdje zapalo to. To bi ostalo za privilegirane, za one koji su preko reda uvijek. Dakle, moramo, mi kršćani prvo moramo sljedeće jasno kazati i artikulirati. Ne dopuštam nikome da mene kao kršćanina potiče i uči o ekologiji, o prirodi, jer je Bog, naš tvorac, nama darovao to sve. U prirodi je Krist boravio, molio, maslinov vrt i tako dalje. Sveti Franjo koji je zaštitnik ekologije i prirode. Dakle, prije sve te njihove priče koje su oni sad dosjetili marketinški, mi kršćani smo odgovorni za ovaj stvoreni svijet,
jer smo Božja djeca, svi su ljudi Božja djeca, ali mi oni koji slijedimo Isusa Krista i Boga priznajemo Bogom, mi moramo očuvati svaki detalj ove zemlje onako kako ga je Bog osmislio, a to je da bude raj na zemlji. Da bude raj na zemlji. Zato svako smeće pored nas je kritika kršćanstva u Hrvata. Svaka boca ispred crkve, meni je zamislivo, idu na misu, bace bocu, ulaze u crkvu. Idu na pričest. To treba vratiti. Mi smo ono govorili, trebalo bi neke vraćati s pričesti, ono, zalažu se u saboru za pobačaj. U redu. Ali mi jednostavno tamo pojedemo sendvić i to čak ostave pola sendvića od grizu, ostave na zidiću pored crkve, idu na svetu misu ili na predavanje mladi i glume kršćanstvo. E to je taj prezir koji mi moramo izgraditi. To je nedopustivo. To je znak da je ta osoba u sebi nije u skladu. Da ne kažem grubu riječ, da je smeće uvijek u nama, a ono se samo vani vidi. Dobro, a dakle ako mi imamo obavezu brinuti prema svemu stvorenome, koji je najispravniji čovjekov stav prema svemu što je Bog stvorio? Zahvalnost. Diviti se. Sveti Franjo je pjevao pjesmu stvorova, suncu, pjesmi, moru. Mi smo se zaboravili diviti. Zašto? Zato što nas mentalitet sekularnog društva na svoj način evangelizira. I što smo mi sad? Koliko smo mi sada došli u situaciju, pa pretpostavlja se. Evo vi ste ovim došli u dvoranu i svako je sjeo na lijepu stolicu. Je li se od nas netko sjetio zahvaliti? Pa ovo ipak netko platio, ipak se netko trudio, toplo je u ovoj dvorani, netko ovo i grije. Ne. Mi smo vjerojatno sjeli i kazali, pa pretpostavlja se, pa to se očekuje. E to je problem današnjeg čovjeka i moje glave i svake od nas vjerojatno. Nismo zahvalni. Mi smo se zaboravili diviti malim stvarima. Oholo se i pretpostavlja se nas uništava. Ništa se ne pretpostavlja. Sve je darovano i diviti se više, zahvaljivati više, biti sretan da imamo ujutro kad otvorimo prozor, da možemo mi još Hrvati udahnuti fin zrak. Evo ja često odam pa vani, evo sad ću uskoro u Frankfurt. Ja već znam kako će biti tamo. Mene muka ja mi kad ja moram ujutro kao naime prozračiti sobu, a zapravo je ne prozračim, nego je zagadim. Dobro, evo dotaknut ćemo se malo i enciklike pape Franje Laudato Si. Dakle, on traži da se osoba vrati u središte priče o ekologiji. Što je sada u središtu priče o ekologiji ako čovjek nije? Jest u središtu, jest čovjek, ali kao problem. Ali papa hoće da se vrati čovjek koji može svojom savješću, odgovornošću, on tamo čini mi se govori, sad nisam ja stručnjak za encikliku tu, ali mislim da negdje govori briga za dom, za kuću svoju i da uvijek taj dom bude usklađen onako kako ga je Bog zamislio. A Bog kad stvara, ono je savršeno, skladno, ima svoj red, ima svoje postulate. Tako da bez čovjeka mi danas ne možemo praviti budućnost. Jer čovjeku je Bog dao, tebi dajem zemlju, Adame, evo, to je slika. Obrađujte je, napučite je, razmnožite se. Nije rekao stisni maternicu. Evo, približavamo se polako kraju, pa ćemo još postaviti nekoliko pitanja. Evo, jedno pitanje iz publike. Prije nekoliko dana je bila vijest da nas ima 8 milijardi i da je planet prenapučen. Kome smetaju ti ljudi i zašto propagiraju da nas treba biti manje? Neki podatak sam čuo na dva različita izvora da se prije nekoliko godina u svijetu proizvelo od 17 do 22 milijarde hrane, zato toliko ljudi. Dakle, kad je bilo manje od tog broja 8, premda je pitanje sad kako mi znamo točan broj, pa mi ne možemo utvrditi u Hrvata koliko je katolika, a pješice hodamo jedno do drugoga. Pa zamislite vi taj paradoks. Mi imamo, svak ga zna, pođi od Konavala do Iloka, znamo se ono, gdje Spero, Marija, šta ima, ti ko je katolik. Dakle, mi ne možemo u Hrvatskoj utvrditi koliki je broj katolika, promašili su tu za 150 tisuća na nečemu što je 2 miliona i 700. Pa dobro, razumije se, to ti govorim. Lijepo da ste to napomenuli. Dakle, kad vidimo to, tako i ove brojke, ja jako prezirem licitacije s brojkama u svakom pogledu, ali mislim da mi imamo, priroda je tako stvorena, to je kao ljudski organizam.
To je nevjerojatno, kako kaže, kad izgubimo krv, nama organizam sam nadoknađuje, zna koliko treba i dozira. Kad nam poteče krv, mi se probudimo, a da nam niko nije rekao, ej, ustaj. Bog je stvorio čudesno ovaj svijet, ali je problem što čovjek polovan, iskvaren, grešan, želi biti Bog ovoga svijeta. To je to. Zato Bog smeta. Ja kažem ovo, čak nije rat protiv čovjeka. Na sceni je već od izglasavanja Ustava Europske unije, Istanbulske konvencije, livo desno, trca vrca, da vas sad ne zamaram. Ne, nije to ni borba protiv čovjeka, nije ni borba ni protiv kršćana, nije ni borba protiv Hrvata, katolika. Nije, borba je protiv Boga. Ovom čovječanstvu smeta Bog. Bog kao pomisao da ima netko jači, moćniji, koji sve zna u odnosu na čovjeka koji si umislio da je on kreator i tvorac. I tu možemo nazirati probleme i suštinske bolesti koje su onda metastazirale na raznim područjima i pipcima našega i crkvenoga i društveno-političkoga i geostrateškoga svijeta. Evo, zaključat ćemo sa još jednim pitanjem iz publike. Ima li više smeća u Hercegovini ili Hrvatskoj? Slušajte, mi smeće izvozimo, ja ne bi otkrivao poslovnu tajnu. Znate vi? Nažalost, ima i kod nas smeća i to je ono što mislim da trebamo u svoje dvorište pogledati. Mi fratri, župnici, svećenici, trudimo se i govorimo jako često iz oltara o tome da čuvamo zdravi, čist okoliš. Ali još jedno ću vam nešto reći. Vozite se Bosnom i Hercegovinom. Evo, mnogi ste se vozili. Nemojte gledati gdje su crkve, gdje su džamije, ništa ne gledajte to. To vam nije potrebno. Vozeći se Bosnom i Hercegovinom, bez ikakvih problema ćete utvrditi gdje žive Hrvati. Čist okoliš, dvorište i sve lijepo. Naravno, imamo mi još puno toga za popraviti, ali evo, barem u tome na neki način možemo reći neke vrednote smo usvojili i primili i to se vidi ono baš kao noć i dan. Evo, možete li za kraj još poslati poruku mladima? Ja ne volim slati poruke osim na WhatsApp. Evo, fra Mario, hvala vam što ste večeras bili s nama, a nadamo se da vam je bilo ugodno, nama sigurno je. Evo, dragi mladi, stigli smo do kraja našeg razgovora sa predavačem. Hvala lijepa, fra Mariju, hvala lijepa i svima vama što ste pratili ovo posebno izdanje emisije Agape. Mir vam i dobro.